Nova kontinentalna podružnica Hrvatske udruge za odnose s javnošću je osnovana početkom rujna i obuhvaća 7 županija. Podružnicu vodi iskusna Ivana Gusa-Galić, koja je od 2021. godine i voditeljica radne skupine za odnose s javnošću Hrvatske zajednice županija. Ono što primijetimo svi u zadnje vrijeme da se odnosi s javnošću, ili kako mi to kraće kažemo PR, razvija i na ovom području, da ljudi prepoznaju važnost odnosa s javnošću, prepoznaju koliko im to može pomoći u komuniciranju prema svim vrstama javnosti, da li internih unutar tvrtke, da li prema van, i jednostavno se ukazuje potreba onda i za nekakvom organizacijom koja će okupljati te ljude. Iako su tek osnovani, imaju dosta planova koje žele realizirati. Odradit ćemo nekoliko promocija knjiga, riječ je o strukovnim knjigama, knjigama naših kolega koji pišu odnosima s javnošću, protokolu kako u javnoj upravi, tako i izvan. U planu nam je naravno sastanak podružnice, okupljanje novih članova, i ja ovim putem isto onda pozivam kolege da se uključe u rad podružnice. Mislim da što nas je više, bit ćemo glasniji, a mi najbolje znamo koliko je komunikacija važna. Posebice s medijima koji dalje građanima prenose informacije, a za koje je važno da su točne i pravovremene. Vi danas morate komunicirati sve što radite. Informacija je jako puno, događa se veliki šum u komunikaciji ako nemate otvorenu i transparentan odnos prvo sa medijima, jer zapravo mediji su prozor u javnost. Tako da vjerujem da ćemo u tom segmentu dosta raditi, odnosno osvijestiti, možda ne toliko javnu upravu. Javna uprava je postala svjesna toga da oni trebaju PR-ce, odnosno nekog ko će im posložiti tu priču oko komunikacije sa van, ali i nekakve veće tvrtke koje postoje na našem području, a koje možda ili koriste usluge agencija iz Zagreba ili izvana, da zapravo na ovom našem području ima vrlo kvalitetnih ljudi s kojima mogu raditi i koji mogu pomoći da grade svoj brend bolje nego što je to bilo do sada. Pred Ivanom Gusa-Galić i njenom zamjenicom Dijanom Marković iz Križevaca puno izazova i posla u vođenju kontinentalne podružnice, no na to su ove stručnjakinje već naviknule.